Ministarstvo poljoprivrede Herceg-Bosanske županije u suradnji s Uredom za koordinaciju projekata pri Federalnom ministarstvu poljoprivrede organiziralo je u Livnu prezentaciju projekta razvoja ruralnog poduzetništva i poljoprivrede IFAD-a. Podsjetimo, BiH je zaključila novi kreditni sporazum s Međunarodnim fondom za poljoprivredni razvoj IFAD. Glavni cilj projekta je doprinijeti ekonomskom razvoju povećanjem prihoda ruralnih siromašnih domaćinstava uz pomoć poslovnih lidera. Ovaj program ovdje je namijenjen biznis liderima, oni moraju pronaći preko 20 kooperanata, odnosno krajnjih korisnika, OPG-ova ili obrta, i ukoliko prođe na tome projektu će dobiti značajna sredstva od IFAD i ukoliko neko od tih biznis lidera prođe na projektu IFAD-a, onda će naše ministarstvo vidjeti i razmotriti mogućnost uvrštenja u proračun, odnosno program poticaja za 2020. godinu, kako bi krajnji korisnik, odnosno običnom poljoprivrednom proizvođaču, bilo lakše prebroditi taj dio, odnosno osigurati opremu koju se budu biznis lideri konkurirali. Kako to u praksi izgleda govori nam na primjeru grada Livna Nedim Đano iz Ureda za koordinaciju projekata pri Federalnom ministarstvu poljoprivrede. Općina Livno recimo ima potrebu da napravi neku hladnjaču, ima lidera koji se bavi određenom proizvodnjom, općina će nam se javiti za sufinansiranje izgradnje hladnjače, a ujedno i lider sa područja lokalne zajednice za podršku u start paketima za te poljoprivredne proizvođače koji se bavi mljekarstvom. U toj start paketu može biti recimo krava, odnosno životinja, a može biti neka manji repromaterijal koji će koristiti samim tim mljekarima, i na kraju se odobrava i sufinansiraju ti start paketi i naravno općini ova izgradnja hladnjača koja će služiti tom poslovnom lideru, a i drugim pravnim licima na području lokalne zajednice. Projektom IFAD-a će se financirati izgradnja malih mostova, što je posebno bilo zanimljivo poljoprivrednim proizvođačima s područja Tomislavgrada. Baš evo, imamo problem u tom jednom dijelu općine gdje sam ja, gdje ima još nekoliko nas farmera, da u vrijeme ovih većih padalina kao što su sada, da nas jednostavno rijeka odvoji od pašnjaka i drugih poljoprivrednih površina koje bi baš trebali sada koristiti u ovom periodu kad je vlažno tlo. Tako da evo, baš sam oduševljen sa ovom idejom i mogućnosti sufinanciranja. A mislim da će i naša općina Tomislavgrad prihvatiti se toga. Gradovi ili općine kao poslovni lideri ili svi drugi koji se kroz svoje djelovanje tako profiliraju, na ovaj će način pomoći što aktivnijem uključivanju poljoprivrednika u uspješne, profitabilne i izvozno orijentirane lance vrijednosti.